Migrant Salvador Hercules mjesecima je čekao privremenu dozvolu da pređe Meksiko i dođe do sjeverne granice sa SAD-om. Ipak kaže da zabrinjava obećanje iz predizborne kampanje novoizabranog američkog predsjednika Donalda Trumpa o velikim deportacijama migranata bez dokumenata. Svi su veoma zabrinuti. Mnogo je neizvjesnosti jer kada se prijavite za dozvolu, to već sutra može nestati. Svi čekaju njegov prvi potez. Poput Salvadora, hiljade migranata zarobljene su u skloništima kao što je ovo duž meksičko-gvatemalske granice, a čini se da njihova borba tek počinje nakon Trumpove pobjede na izborima. Mnogi mjesecima pokušavaju osigurati termin za azil putem aplikacije Agencije za zaštitu carine i granice SAD-a koju je Trump obećao ugasiti. Kalix Alfredo Torres i njegova porodica koji su pobjegli iz Hondurasa kažu da se nadaju da će dobiti termin prije 20. januara. Sve što imamo je naša vjera u Boga da će termin doći prije nego što on preuzme dužnost. Uprkos tome što je imigracija jedno od glavnih pitanja američkih izbora, ilegalni prelasci granice na najnižim su nivou u posljednje 4 godine. Zahvaljujući ograničenjima u vezi s azilom koje je već uveo predsjednik Joe Biden i mjerama meksičke vlade, uključujući vraćanje migranata s juga koji su ilegalno uhvaćeni u zemlji. Meksička vlada vjeruje da trenutni model za zaustavljanje toka migranata koji putuju u SAD funkcioniše i nadaju se da mogu uvjeriti buduću Trumpovu administraciju da je zadrži bez oštrih pristupa. U petak je meksička predsjednica Claudia Sheinbaum rekla da je granično pitanje spomenuto u prijateljskom razgovoru s Trumpom. Spomenuo je pitanje granice. Rekla sam da, postoji pitanje granice, ali imat ćemo vremena o tome razgovarati. U skloništu Kalix kaže da će zatvaranje granice samo natjerati ljude da traže nove, opasnije puteve. Imigracija će se nastaviti jer je to nužnost. Shvatate, možete zatvoriti put, ali mi ćemo tražiti drugi. Nezaustavljivo je, zbog potrebe. To je za nas obaveza. Obaveza je tražiti bolji život za našu djecu. Za sada se još nadaju legalnoj prilici da nastave dalje prije nego što bude prekasno.